Dragi prijatelji, s nama danas u društvu u Mubarek mjesecu Ramazanu je Nevzet Efendija Porić, muftija i predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Sloveniji. Došao je da obiđe bratu i pita kako ste. Često naša rečenica odjekiva kada kažemo hvala Bogu da ima tko doći i kome doći. Muftija, dobro došli. Hvala lijepo, budete naš. Bili ste ovdje kad je bio temelj. Temelj samo ima u krajini, mi se naslanjamo na krajinu. I lijepo ste govorili, mediji su prenijeli. Ono što je bitno da je Maljevac dio zajednice koja povezuje i Bosnu i Hercegovinu, i Hrvatsku, i Sloveniju. Posebno kad znamo, ovi ljudi, naši vrijedni vakifi, dolaze većinom iz Slovenije. Pa evo, meni je zaista drago da smo danas ovdje u Maljevcu, da smo uspjeli da vidimo napredak ovog projekta i hvala ti što si nam pokazao sve to. Mi cijenimo ono što radite ovdje u Maljevcu. Ja sam bio na temelju ove zgrade ovdje i tada sam rekao da ćemo vas podržati i to smo uradili. Hvala dragome Bogu. Evo vi napredujete. Drago mi je da naše džematlije iz Slovenije kada prolaze ovdje imaju osjećaj prema ovom objektu i podržavaju ga materijalno. To su prekrasni ljudi, krajišnici pogotovo, koji vole džamiju, koji vole hajr. I kada smo mi gradili džamiju u Ljubljani, krajišnici su zaista bili uvijek najradodarniji i oni su najviše donacija uplatili za ljubljansku džamiju. Tako da drago mi je da su nastavili taj trend i da to rade i ovdje u Maljevcu i dokle god bude krajine, bit će i tog odnosa i osjećaja prema vakufu, prema džamiji, a ti ne treba da se brineš da li ćeš ovo završiti ili ne. Sve dok oni ovdje prolaze ovom cestom, oni će uvijek se rado odazvati i podržati ono što je dobro. Dakle, kao što rekao, u krajini je posebno vakuf cijenjen, a kada se džamija pravi, to je nešto što je posebno važno za svakog krajišnika i on će uvijek rado učestvovati u takvim projektima. Muftija, Bog vam dao zdravlje, uspjeh, sreću i bereket. Mi smo zahvalni vama i Mešihat Islamske zajednice u Sloveniji ima svoj paj, svoj dio u temeljima ove džamije. Zapravo mi smo jedno. Hvala vam da Allah dželešanu spusti bereket, milost na vas i vaše suradnike i ovdje ste uvijek dobro došli i hvala Bogu da nismo sami i da nismo zaboravljeni. Ovdje se naslanjamo na krajinu i kako rekao smo, čujemo 6 ezana iz krajine. Mašallah. Ovo je bereket. Drago mi, hvala lijepo. Da Allah ukabuli. Dragi prijatelji, ovo je muftija Nevzet Efendija Porić, predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Sloveniji. Iz Maljevca, Mahsuz, selam.